Šta da vam kažem? Prvo morate pogoditi što je ovo. A ja vam neću reći. Drugo, nego da je to srce, pamet i ljubav. Ako to prepoznate, onda ćete prepoznat sebe, doznati o sebi svoje priče, o životu, o tome ko smo, što smo i zašto smo. U današnjem vremenu brzog življenja često zaboravljamo na naše najmilije i na one zbog kojih smo sada tu gdje jesmo. Zato smo i pokrenuli ovu kampanju i kreativne radionice za treću životnu dob kako bi im se zajedno s vama zahvalili za sve što su učinili za nas. Mi smo udruga i portal Samo pozitivno. Edukacijama i radionicama promičemo pozitivne životne vrijednosti. U radu s našim najstarijim polaznicima uspjeli smo im vratiti osmijeh i vjeru u život, te nas sve skupa podsjetiti što nas čeka u budućnosti ukoliko zanemarimo kreativnost, znatiželju i osobni razvoj. Današnje društvo karakterizira jedan kroničan manjak kreativnosti na svim razinama, što mislim da se prvenstveno ogleda u tome što nam je zapravo sustav obrazovanja takav da djecu od malih nogu ne uči dovoljno kreativnosti. To se posebice kasnije ogleda onda u trećoj životnoj dobi, u kojoj je izuzetno važno vježbati kreativnost na način da se potiče kreativna vizualizacija i mašta, i pri tome je jako važno učiti što više osjetila po mogućnosti sva, kako bi nam se zapravo vježbao mozak, kako mozak ne bi stario i kako bi zapravo mozak isto bio fit kao i tijelo, i na taj način možemo vježbati sreću. Na radionici polaznike vraćamo u mladost. Potičemo ih da s nama podijele svoja životna iskustva i lekcije mudrosti. Do jučer su oni bili mladi poput nas, a sutra ćemo mi biti baš poput njih. Zajedno s vama želimo sami sebi položiti neemocionalni račun dobro djelo. Dovoljno je da se sjetite koliko su vam značili baka i djed. Sjetimo se bezbrižnog djetinjstva, mirisa vanilije i cimeta iz bakine kuhinje, djedove neizmjerne ljubavi. Poklonimo im kreativnost, jer njihovo dobro raspoloženje glavni je pokazatelj da zajedno činimo pravu stvar. Podržite našu kampanju. Neka je treća sreća. Želio bih reći, vi koji ste mali, mali, mali i vi koji ste veliki, zapamtite, isti ste.